putevima u Republici Srbiji godišnje prosječno izgubi život oko 100 mladih vozača, dok 6100 bude povređeno. Svaki četvrti dan jedno mlado lice izgubi život, dok od ukupnog broja jedna četvrtina pogine, a da nije imalo položen vozački ispit. Da li ste svesni rizika sedanja za volan bez prethodno položenog vozačkog ispita? Život nije vredan jedine promišljene vožnje.